oče biskupe, svećenici, Milane, velečasni, župniče, ove župe, uvaženi akademiče i svi uzvanici koji ste danas ovdje, a posebno svi vi vjernici, djeco, ove prekrasne nošnje, ove povijesne postrojbe, ja vam šta drugo da kažem nego da vam zahvalim što smo danas željeli u ovom prekrasnom mjestu, malom, jest da je i siromašno, ali nešto napraviti posebno. Treći puta po redu. Nažalost, vrijeme nam to nije omogućilo. Ali, ja sam imao prilike porazgovarati sa velečasnim Milanom i zajedno sa zamjenikom načelnika općine, kada smo im omogućili da sve ono što bi se danas događalo, a ne samo danas, nego ova tri dana, to iskažu, odnosno reče, odnosno kažu na medijima neki dan. I mediji su to prenijeli. Zaista izuzetno mi je žao što danas nismo mogli sudjelovati u onome što su mukotrpno radili, ne može ništa nastati preko noći. No, eto, protiv prirode se ne može. Prema tome, ja sam uvjeren da već četvrte koje budemo počeli pripremati zajedno sa našim domaćinima, bude ipak vrijeme bolje. Prema tome, evo još jedan put, čestitke svima onima koji su utkali u ova tri dana puno, puno truda, znoja, a nažalost nisu to mogli iskazati danas na ovoj završnoj priredbi i želim vam svako dobro.